A sada pozivam mladu osobu, ali poznatu već na političkoj sceni, koja je pokrenula Facebook prosvjede, gospodina Ivana Pernara. Drage dame i gospodo, bio je jedan Australac, zvao se Larry Hannigan, on je još uvijek živ. 1971. napisao je knjigu koja se zove, to je djelo Hoću zemlju plus 5%. Radi se o tome da korumpirane političke elite rade za banke, za sustav, protiv našeg naroda i protiv svih drugih naroda koji se nalaze u drugim državama članica Europske unije. Europska unija može završiti samo na dva načina. Jedan način je raspad koji je manje vjerojatan, a drugi način je globalna diktatura. Znači, birate između raspada i diktature. Ukoliko narod ne otvori oči, ukoliko ne shvati da ih se vodi ko ovce na klanje, u tu tamnicu i talionicu naroda, da će nestati. Guske koje su otišle u maglu su se iz magle vratile. Međutim, danas nam prijeti opasnost da nestanemo. To je ono što oni žele. To je ona pjesma 91. koja se puštala, raselit nas triba, danas manje ima. Nisu tu ni bili, tad će reći svima. Otvorite oči, prenesite poruku slobode. I ukoliko se ljudi ne probude, probudit će se kao beskućnici i stranci u vlastitoj zemlji koju su njihovi roditelji stvarali. Nažalost, masovni mediji toliko su izmanipulirali ljude na način da su promijenili percepciju stvarnosti, da ljudi zlo nazivaju dobrim, da usprkos svim dostupnim činjenicama, da usprkos tome što vide što se tamo događa u Europskoj uniji, nisu u stanju doći do razumnog zaključka. A razuman zaključak je samo jedan: ne Europskoj uniji. Hvala vam.